Lijep pozdrav, poštovanje moje ime. Ovako, zadnje smo službene brojke što se tiče gradskih vrtića objavili nakon roka prigovora u srpnju, kada smo bili istaknuli da je upisano u gradske vrtiće 7604 djece, što je 20% više nego godinu ranije, treba istaknuti, znači zahvaljujući i novim kapacitetima i novim zapošljavanjima i bolje organizaciji posla, ali jesmo suočeni sa velikim brojem neupisane djece, dakle u srpnju smo izvijestili 2716. Ono o čemu smo tada govorili što će se mijenjati sada do jeseni i što se promijenilo su dvije stvari. Jedno je činjenica da privatni vjerski vrtići upisuju nakon gradskih. Mi smo tada najavljivali da će oko 1100 djece još biti upisano u privatne i vjerske. Tu je dobra vijest da je upisano oko 1500 djece u privatne i vjerske vrtiće, što znači da smo sada na oko 1200 neupisane djece u gradu Zagrebu. Druga varijabla koja će povoljno dakle, utjecati na konačni broj su novi vrtići koje ćemo otvoriti. Govorili smo oko 500-tinjak mjesta do kraja godine i ta procjena i dalje stoji. Dakle, u gradskim četvrtima Brezovica, Žitnjak i Sesvete ukupno bi trebalo biti na 4 lokacije, dakle otvoreni vrtići koji će onda taj broj još dodatno smanjiti.